Svjetski dan vode obilježava se kako bi se skrenula pozornost ljudi diljem svijeta na važnost očuvanja vode za piće, jer čak 2 milijarde ljudi žive bez pristupa pitkoj vodi. 2022. u fokusu Svjetskog dana voda su podzemne vode, no i neraskidiva povezanost voda i klimatskih promjena. Danas što se događa u svijetu, ovo u Ukrajini, rat oko energije, energija ima alternativu, ali kad govorimo o vodi, voda nema alternativu. Dakle, važnost vode za čovječanstvo je neupitna. I samo je nekih 3% čiste, pitke, svježe, slatke vode, a od tih 3% samo 1% je čovjeku pristupačno. Dakle, broj ljudi na zemaljskoj kugli se povećava, potreba za vodom se povećava, vodu na određen način zagađujemo, uništavamo, imamo i potrebu sve više za vodom. U vrijeme velikih klimatskih promjena voda je nezamjenjiv resurs za produktivnu poljoprivrednu proizvodnju, što se posebice uzima u obzir pri provedbi nacionalnog projekta navodnjavanja i gospodarenja vodama na području Osječko-baranjske županije. Trenutno gradimo 3 sustava navodnjavanja na području naše županije iz programa ruralnog razvoja koji je u cijelosti financiran i što sufinanciramo sa Hrvatskim vodama izgradnju sustava navodnjavanja Puškaš. Potrebno je naglasiti da na otvoreni natječaj koji je objavila Agencija za plaćanje prijavili smo izgradnju još 2 dodatna sustava navodnjavanja, to je sustav navodnjavanja Dalj i sustav, odnosno proširenje postojećeg sustava navodnjavanja Gat za naše velike korisnike. Mi smo zemlja koja je peta u Europi po količini vode, 42. u svijetu. Nažalost, količine površine pod navodnjavanjem nisu onolike kolike bi trebale biti, ali mislim da je to ipak od 2005. godine kad je napravljen nacionalni program za navodnjavanje, da idemo tom nekom dinamikom do duše. Planirano je bilo do 2020. da se navodnjava 65.000 hektara. Mi smo negdje na 25. U Osijeku se gradi najsuvremeniji pročistač otpadnih voda u cijeloj Hrvatskoj, a kada bude pušten u rad, imat će kapacitet oko 135.000 stanovnika, takozvanog Osječkog prstena. Postrojenje se nalazi na površini od 16 hektara. Tu će se pročišćavati sva otpadna voda grada Osijeka i prigradskih naselja. Tu prije svega mislim na naselje Čepin, Ernestinovo, Antunovac, Bijelo brdo, Darda i Bilje. Član uprave Osječkog vodovoda na Svjetskom danu voda u organizaciji Akademske zajednice HDZ-a Osječko-baranjske županije objasnio je značaj samog objekta koji će osigurati bitno smanjenje ispuštanja nepročišćenih otpadnih voda u osjetljiva područja Dunavskog sliva. Na postrojenju se nalazi 29 objekata koje zajedno čine jednu cjelinu. Voda dolazi do postrojenja sa iz južnog kolektora i tu onda započinje faza pročišćavanja te otpadne vode. Pročišćena voda po završetku ulazi u rijeku Dravu. Na ulazu u rijeku Dravu nalazi se mjerna stanica koja u svakom trenutku mjeri količinu pročišćene vode koja se uljeva i tu se vrši analiza pročišćene vode. Ovakav projekt još jedan je dokaz kontinuiranog rada na poboljšanju komunalne infrastrukture u cilju zaštite prirode.